Na njihovom su putu divovski krokodili, ali krokodili uopće ne diraju male kornjače. One prolaze pokraj njih sa savršenim povjerenjem. Ova se mala kornjača izgubila. Iznenada se nalazi licem u lice s gladnim krokodilom, tisuće puta većim od nje. Krokodil vidi kornjačicu. Čini se da joj nema spasa. Krokodil iznenada otvara usta i uzima malu kornjaču među svoje oštre zube. Ali ne kani je pojesti. Krokodil usmjerava zalutalu kornjačicu na pravi put. Neočekivano nosi izgubljenu malu kornjaču u vodu koju ona nije uspjela naći. Osjećaj ljubavi kojim je Bog nadahnuo tog grabežljivca spašava ne samo njegovo potomstvo, već i tu malu kornjaču. Bog je stvorio svako biće na svijetu i svako biće ponaša se onako kako mu je on odredio. Jedan od najljepših primjera veze između majke i djeteta može se vidjeti kod dupina. Majka priprema mladunče za sve vrste opasnosti. I dok to radi, mora, iako nerado, biti stroga. Mladi dupini utrkuju se s čamcem. Jedan mu se nenamjerno previše približio. Propeler ili trup mogli bi ga ozbiljno povrijediti. Majka uočava opasnosti i odmah se približava mladuncu. Gura ga prema dnu mora. Ljuta majka šalje nosom visokofrekventne zvučne valove u mladunčetovo tijelo. Ti valovi istodobno iskazuju majčin bijes i čine mladunčetu neugodnost. Mladunče je vrlo nesretno. Nakon tog strogog ukora, majka pliva uz njega i nježno se trlja o njega jednom perajom. To je dupinska istoznačnost držanju za ruke. Čineći to, pokazuje mladunčetu koliko ga voli. Božje objave obuhvaćaju svaki živi organizam i svaku neživu stvar. Darwinova teorija evolucije tvrdi da se život na Zemlji pojavio slučajno. Tvrdi da među živim organizmima postoji nemilosrdna borba za opstanak.